Dobro večer. Odgovor Vijeća za knjigu, nakladništvo i knjižničnu djelatnost na žalbu Udruge Dadanti. Poštovani, Vijeće za knjigu, nakladništvo i knjižničnu djelatnost zaprimilo je vašu žalbu kojom izražavate nezadovoljstvo što niste dobili novčanu potporu za projekte za koje ste tražili sufinanciranje od grada Splita. Vijeće se u svom radu rukovodi utvrđenim kriterijima. Temeljem tih kriterija Vijeće je utvrdilo kako vaši predloženi projekti nisu dobili dovoljno visoku ocjenu da bi ih Vijeće preporučilo gradu za sufinanciranje. Primjerice, u svom zahtjevu za financijsku potporu grada Splita za, kako navodite, godišnji program književnost tražite 144.600 kuna potpore, što je po procjeni Vijeća preveliki iznos za predloženi program. Tim više što je iznos koji ste tražili veći od polovice ukupnih sredstava koja su namijenjena za sufinanciranje projekata i manifestacija u izdavaštvu. Procjena je Vijeća kako je u odnosu na zatražena sredstva program nedovoljno jasno i općenito opisan, a grad financira konkretne programe. Kako je Vijeću stalo do alternativne kulturne scene u gradu, preporučamo vam da u sljedećim molbama umjesto prijave općeg godišnjeg programa predložite konkretne projekte, manifestacije ili knjige i svaku od njih uredno opišete, obrazložite i popratite traženom dokumentacijom, propisanim kriterijima koji budu navedeni u javnom pozivu grada. Vjerujemo kako ćete s takvom molbom za novčanu potporu grada bez problema konkurirati za dobivanje financijskih sredstava iz proračuna grada Splita, odnosno blagajne poreznih obveznika. S poštovanjem, Snježana Šetka, predsjednica Vijeća.